Da bi fotografija bila profesionalna, ali i za sva vremena, porodice traže pomoć profesionalnih fotografa koji ovih dana imaju pune ruke posla. Posjetili smo jedan novogodišnji studio gdje je u susret praznicima mladi, ali stariji se fotografišu u zimskoj idili. Da bi prenio novogodišnju čaroliju na fotografiju, Željko Stojanović-Krule osmislio je improvizovani studio koji podsjeća na brvnaru punu topline i ljubavi, obavijenu najljepšim novogodišnjim ukrasima. Ovakav način profesionalnog fotografisanja sve je popularniji na našim prostorima. Ovo je četvrta godina kako mi za redom pravimo novogodišnji studio, to jest studio sa novogodišnjim motivima. Prethodnih godina to su bili motivi kamin sa vatrom kao neka porodična, to jest kućna varijanta, a ove godine smo napravili neku planinsku brvnaru koja je ukrašena zelenilom, ispred koje ima ljulja. Željeli smo da napravimo neku lijepu, to jest krajnju kao fotografiju, znači da bude neka lijepa, topla fotografija, lijep ambijent, znači da bi ostala uspomena za porodice, pretežno porodice dovode svoju djecu da se fotografišu, ostaju im lijepe uspomene, dolaze i parovi, dolaze i drugarice koje žele da se fotografišu, čak smo imali jedan bend ovdje koji je bio, koji je napravio uživo svirku, puštali smo na jednu stranicu na internetu, lijepo, svima se sviđa. Snijegu, jelki, ukrasima, lampicama najviše se raduju mališani, pa sa osmijehom na licu zakorače u zimsku idilu. Kaži mi, jel ti se ovdje sviđa u novogodišnjem studiju? Da. Šta najviše voliš ovdje? Šta ti se najviše dopada? Pa ljulja. Deda Mraz? Da. Jelka? Da. A jel voliš da se slikaš? Da. Šta ću ti danas ovdje da radiš? Pa igraću se sa snijegom, a i slikaću se. Je li ovaj novogodišnji studio baš dobar? Da! Fotografije koje nastanu u novogodišnjem ambijentu često starije vraćaju u djetinjstvo, a mlađima bude emocije sreće i radosti koje praznici sa sobom donose. Baš zbog toga ljudima se sviđa ova novogodišnja scenografija, zato što novogodišnji studio, zato što se u posljednje vrijeme skroz slabije ljudi fotografišu, kad mislim fotografišu, svi fotografišu sa svojim mobilnim telefonima, on te slike i ne izrađuju, a mi im izrađujemo i albume i kalendare i to su profesionalne fotografije koje im ostaju za cijeli život. Da bi praznici bili što ispunjeniji, novogodišnji studio nerijetko posjeti i Deda Mraz kako bi obradovao djecu koja su bila dobra, ali i fotografisao se sa njima. Porodična fotografija uvijek je zauzimala posebno mjesto u životu svakog čovjeka i bez obzira na brz život i eru mobilnih telefona, gdje se najčešće nalazi mnoštvo slika, ljubitelji porodičnih albuma uvijek u fotoradnjama izrađuju fotografije kao zapis jednog vremena i lijepih trenutaka.